Ljudska patnja ne proizilazi iz materijalne bijede, već iz duhovnog siromaštva. Sve naše aktivnosti ovise o mislima, a misli ovise o osjećajima, osjećaji ovise o željama, a one ovise o 4 prirodna poriva, hrani, seksu, spavanju i samoočuvanju. Čovjek mora izvježbati svoju volju koristeći je za kontroliranje 4 izvora. Iz 4 primarne izvora proizvode 7 osjećajnih tokova, kama, želja, moha, vezanost, odnosno iluzija, ahankara, egoizam, krodha, ljutnja, macarija, ljubomora, zavist, mada, ponos, ludilo, i lobha, pohlepa. Želje je majka, vezanost je otac i one se množe. Vezanost uništava kreativne potencijale ljudskog života. Vezanost se ne smije vezati za ljubav, već se treba u nju modificirati. Ljubav je davanje bez ograničenja, a to širi svijest. U vezanosti čovjek postaje sebičan i čitavo vrijeme očekuje, nije spreman za davanje. Vezanost je zasnovana na lažnom egu, koji je loš ako se ne zna koristiti. Postoji niži i viši ego. Vezanost i niz drugih mana pripadaju nižem egu. Ljubav je u uskoj vezi sa nenasiljem, ahismom, nepovrjeđivanjem. Prakticira se razmišljanjem, djelovanjem i govorom. Koji god put izabrali, on bi morao biti u svrhu služenja Božije volje, a njegova je volja ništa drugo do istinska sreća svakog živog bića. To potvrđuju i najveći autoriteti različitih vjerskih pravaca. Svi teže ljubavi, ali bi je najradije primali, ne davali. Zaboravlja se maksima, daj da bi dobio, i iz Biblije, kako siješ, tako ćeš i žnjeti. To su surove materialističke poruke, ali čovjek teško i njih prihvata. Teško se odričemo vlastitih navika, sve žrtvujemo za osjetilo uživanja. To je prolazno, osjetilo ushićenja, na štetu trajne unutarnje duhovne sreće, istinske radosti. Ljudska patnja ne proizilazi iz materijalne bijede, već iz duhovnog siromaštva. Najveća prepreka u našem napredovanju jest naš um, koji nas na sve moguće načine spriječava da prihvatimo ili ono što je dugoročno dobro za nas, ne želi se odreći starih navika, ustaljenog komoditeta. Ako prihvaća novo, to je samo da proširi već postojeće materijalno poimanje. Priča koju je ispričao Vivekananda to potvrđuje. Vojnik se vraćao iz udaljena mjesta i kada je došao pred gradske zidine uzviknu: uhvatio sam đavla. Glas s druge strane odgovori: uvedi ga unutra. Ali on ne želi ući. Pa uđi onda, samo ti. Ali ni mene ne pušta. Tako i s našim umovima. Mi smo uhvatili đavla. Niti ga možemo umiriti, niti će nas on pustiti da se smirimo. Sve se svodi na materijalno poimanje stvarnosti. Kako to izbjeći možemo? Vidjeti iz savjeta Jada Barate dok poučava kralja. On kaže kralju: nisi jako iskusan, a ipak se predstavljaš za vrlo učenu osobu, jer si veoma ponosan na svoje znanje. Osoba na transcendentalnom nivou ne mari za društveno ponašanje, zbog kojeg mora žrtvovati duhovni napredak. Društveno ponašanje spada pod nadložnost karma kande, materijalne dobiti. Takvim djelatnostima niko ne može duhovno napredovati. Uvjetovana je duša uvijek pod nadmoćnim utjecajem guna materijalne prirode, zato je zanimaju samo materijalne dobrobiti i povoljne i nepovoljne materijalne stvari. Drugim riječima, um koji je vođa osjetila zaokupljen je materijalnim djelatnostima,
života za životom. Tako stalno dobiva različite vrste tijela i pati u bijednom materijalnom stanju. Društveno ponašanje zasniva se na umnim izmišljotinama. Ako je nečiji um zaokupljen ovim djelatnostima, sigurno ostaje uvjetovan u materijalnom svijetu. Prema raznim mišljenjima postoji 11 ili 12 umnih djelatnosti koje se mogu preobratiti u stotine i hiljade. Osoba koja nije svjesna Boga podređena je svim tim umnim izmišljotinama i na taj način njom vlada materijalna energija. Živo biće koje je oslobođeno umnih izmišljotina dostiže razinu čistote duhovne duše lišene materijalne zaprljanosti. Autor Tomislav Prešević. Dio iz knjige Tijelo kave za dušu. atma.hr oazeznanja.com trećadimenzija.com